je li herpe zarazan? Liječnici smatraju herpe zaraznim u većini oblika. Vrste virusa koje se vrlo često pitaju su oralni i genitalni herpes, koje uzrokuju herpes simpleksi i ili HSV i i. Mnogi drugi uvjeti također rezultiraju iz različitih virusa herpesa, uključujući i boginje i šindre. Obje vrste su herpesi zarazni za većinu ljudi koji nisu imali boginje. Pitanje koje zanima mnogo je kada su oralni i genitalni herpes zarazni. Dugo vremena smatralo se da je genitalni herpes, bilo da je uzrokovan HSV i ili i, bio samo zarazan tijekom razdoblja aktivne ekspresije. To je značilo da su ljudi imali osip ili hladnu bol, mogli su prenijeti bolest na druge ljude. U nekim drugim slučajevima viruse nije mogao prenositi. Posljednjih je godina došlo do preokreta u tom pogledu. Prvo, nekoliko dana prije pojave osipa, ljudi mogu imati ono što se naziva prodromalni simptomi. To se često osjeća kao trnci ili bockanje kože. Liječnici su sigurni da se herpes može prenijeti na druge ljude za to vrijeme. Neki ljudi mogu biti zarazni ako nemaju nikakvih simptoma, što herpes u svakom trenutku čini potencijalno zaraznim. Još uvijek postoje neke rasprave o teoriji da herpes može biti zarazan u svakom trenutku. Mnogi ljudi imaju zaražene partnere koji su strogo izbjegavali kontakt kože s kožom tijekom dokaza genitalnog osipa ili čireve. Nikada nisu dobili herpes, iako su imali nezaštićeni seks u drugim vremenima možda da bi začeli djecu. Jedna mogućnost je da su neki ljudi učinkoviti nositelji bolesti od drugih i mogu je lakše širiti. Ipak, ljudi ne mogu predvidjeti stupanj zaraze partnera i to otežava poznavanje intimnog kontakta s partnerom koji ima herpes. U određeno vrijeme, možda ima smisla koristiti izuzetan oprez. Trudnice, na primjer, imaju mnogo veći rizik od prijenosa herpesa na bebe ako ih prvi put zaraze tijekom trudnoće. Korištenje kondoma sa zaraženim partnerom može biti savjetovano da smanji ovaj rizik. Antivirusni lijekovi također čine ljude, koji nisu izloženi aktivnom izbijanju, manje zarazni i mogu se preporučiti za smanjanje potencijalnog širenja bolesti. Jasno je da aktivna infekcija čini herpe zaraznim više nego u bilo kojem drugom trenutku. Apsolutno je neophodno da ljudi izbjegavaju kontakt s osipom ili hladnim čirevima nekog drugog. Tijekom izbijanja ili sumnje na prodromalne simptome treba izbjegavati spol. Ljubljenje ili dodirivanje blizu hladnih rana je također loše preporučeno. Također je važno shvatiti da osoba može uzrokovati infekciju herpesom na drugom dijelu tijela. Dodirivanje genitalija, zatim usta ili oči mogu dovesti do prenošenja infekcije na novo mjesto. Najbolje je dodirnuti hladne rane ili osip što je manje moguće, a odmah nakon toga oprati ruke. Mnogi liječnici također savjetuju ljudima da ne dijele ručnike ili posteljinu koja imaju izravan kontakt s kožom, jer je moguće da se na taj način zarazi netko drugi.